Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Uskrs. Uskrs, Pasha, je najstariji i najveći kršćanski blagdan, kada kršćanske obitelji u dogmatičnom vjerovanju slave uskrsnuće Isusa Krista, koji je trpio, umro na križu, pokopan i uskrsnuo treći dan. Vuzem, osim nedjelje Uskrsa, obuhvaća sveto trodnevlje, Veliki četvrtak, Veliki petak i Veliku subotu, jer je Isus Krist bio osuđen u četvrtak, razapet na križu u petak, a uskrsnuo je nakon 3 dana, u nedjelju. U Veliki četvrtak prisjećamo se Isusove posljednje večere, kada Isus objavljuje svojim učenicima da će ih jedan od njih izdati. Marija Magdalena i Marija, Majka Božja, došle su pogledati grob Isusa Krista, a anđeo Gospodnji im reče da je Isus ustao od mrtvih, uskrsnuo. U strahu i velikoj radosti obadvije Marije su otrčale da obavijeste Isusove učenike kada ih je Isus presreo. Uskrs se slavi u nedjelju poslije prvog proljetnog punog mjeseca. Uskrsu prethodi korizma koja započinje na pepelnicu. A korizma je vrijeme pokore od 40 dana kada se posti i ne mrsi. Smanjuje zabava i nepotrebne aktivnosti do Velikog petka. U Veliku subotu umiva se cvijećem, najviše ljubicama. U večeri Velike subote slavi se ponoćna misa. Nakon 23 sata, a po njoj se gase sva svjetla te pali uskrsna svijeća. Nakon završetka korizme slijedi cvjetnica, Veliki tjedan koji uključuje i vazmeno trodnevlje, Veliki petak, Veliku subotu i Uskrs. Za cvjetnicu se u crkvi blagoslivljaju maslinove grančice. U Veliku subotu odlazi se na bdjenje, a na misi se pali uskrsna vatra, svijeće. Nakon Uskrsa slijedi uskrsni ponedjeljak. Isus je prema obećanju, dok je još bio u Galileji, ustao od mrtvih, uskrsnuo, te nam on daje nadu da ćemo i mi ljudi jedan dan uskrsnuti. Pred Uskrs se u Hrvatskoj običajno bojaju jaja, pisanice, simbolima zečeva i pilića, a one su se nekada bojale uz pomoć ljusaka crvenog luka, bobica bazge i špinata. Roditelji skrivaju pisanice po kući i dvorištu, pa ih djeca traže. Djeca vjeruju da su pisanice sa darovima u uskršnjoj košarici skrivene od uskrsnog zeca tokom noći. Kršćani odlaze na jutarnju nedjeljnu misu koja uključuje procesiju sa svijećama. Noć uoči Uskrsa se bdije, moli i čitaju biblijski tekstovi u očekivanju uskrsnuća Isusa Krista. Na Uskrs se tradicionalno blaguje šunka, domaći kruh i uskrsna pogača koja se prethodno nosi na blagoslov svećeniku na uskrsnu misu. Simbol Uskrsa je jaje koje predstavlja rađanje. Za vrijeme Uskrsa, nakon zimskog sna, budi se priroda, te nas ona dariva šarenim bojama, pa djeca rado učestvuju u obiteljskim pripremama za Uskrs. Prema legendi, Božica plodnosti Ostara, po kojoj je Uskrs dobio ime, pretvorila je pticu u zeca. Božica Ostara zeca je obdarila ispunjenjem njegove želje da jednom u godini liježe jaja kao prava ptica, pa gnijezdo simbolizira Uskrs. Uskrsni simbol su zvona, koja prestaju zvoniti u četvrtak u znak sjećanja na Isusovu muku i smrt,
te ponovo zvone na veliku subotu kao glasnici Isusova uskrsnuća. Uskrsni simbol je križ koji nas podsjeća na Isusovu smrt na križu, nakon koje je on 3. dan uskrsnuo. Ljiljan je simbol Uskrsa koji nas, kršćane, podsjeća na Isusovo uskrsnuće. I janje je simbol Uskrsa jer dolazi na svijet u proljeće. A kruh i vino su simboli Uskrsa koji nas sjećaju na Isusovu žrtvu. Do sljedećeg susreta. Bog.